Snijeg i jaka kiša prouzročili su brojne probleme građanima. U pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine došlo je do porasta vodostaja rijeka, aktivirana su klizišta, otežana i putna komunikacija. Najteže je bilo na području općine Srebrenik, gdje je od jučer na snazi i stanje prirodne nepogode. Stanje na poplavljenim područjima u Brčko distriktu jutros je mnogo povoljnije u odnosu na jučerašnji dan, kada je zbog izlijevanja vodotoka i kanalske mreže bilo ugroženo oko 200 stambenih objekata. Voda se povlači u riječna korita, ali su poplave oštetile dva mosta koji će biti sanirani čim vremenske prilike to dopuste. Obilna kiša i snijeg stvorili su probleme i u nekoliko općina Tuzlanskog kantona. Od jutros se stanje polako normalizuje. Voda se značajno povukla u odnosu na jučerašnji dan i mi u ovom trenutku nemamo ugroženih stambeni ni drugi objekat, ali imamo pod vodom još značajne poljoprivredne površine u općini Živince od rijeke Spreče, negdje oko 40 hektara, u općinama Lukavac, Gračanca, Doboj Istok također. Na području općine Srebrenik od jučer je na snazi stanje prirodne nepogode od poplava i klizišta. Naselje Memići još uvijek je odsječeno od ostatka općine. Ono što je posebno zabrinjava na području općine Srebrenik, to je intenzitet pojavljivanja novih klizišta. Naime, učestale su prijave od strane građana pojavama novih klizišta, tako da pored juče registrirano klizišta koje je presjeklo put u komunikaciju prema naselju Memići, gdje je čečeno 26 stambenih objekata, imamo i registrirane klizišta u drugim mjestnim zajednicama. Blizu 300 domaćinstava na području opština Han Pjesak ostalo je jučer bez električne energije zbog drveća koje je pod težinom snijega palo na žice dalekovoda. Vremenske neprilike najviše su zabrinule poljoprivrednike koji strahuju da će usjevi propasti. Ipak meteorolozi smiruju situaciju. Od sutra već najavljuju proljepšanje vremena i postepeni porast temperature, iako će i dalje biti svježe za ovo doba godine.